Poštovani gledatelji i gledateljice, dobar vam dan i dobrodošli u prvu epizodu emisije Žena sum. Moje ime je Tereza Šušnjara, a s nama u studiju je docentica doktorica znanosti Ivona Čarapina Zovko. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Žene i njihov rad su zasigurno zaslužile puno više od samo jednog dana u godini, koji je često i suprotnost od onoga za što se žene svakodnevno bore. Stoga ćemo kroz ovu emisiju promovirati i poticati rad i uspjeh žena bez stereotipa i usprkos predrasudama. Profesorice, kako vi komentirate trenutni položaj žena u Bosni i Hercegovini? Evo, prije nego odgovorim na vaše pitanje, želim podržati vašu ideju i drago mi je evo da smo od ideje došli do realizacije. Glede položaja žena u Bosni i Hercegovini nismo napravili neke pomake, ne samo od zadnje emisije, nego unazad zadnjih godina. Dakle, danas su nam žene i dalje podzastupljene kategorije na svim vrlo važnim pozicijama. Imamo neke blage napretke koje smo možda spominjali kroz neke dosadašnje emisije na razinama nekog srednjeg menadžmenta. Međutim, dakle, žene su i dalje dobile neki mali napredak, ali s druge strane i dvostruku opterećenost time što nisu lišene onih tradicionalno i patrijarhalno nametnutih normi što bi zapravo žena trebala biti, a to u prvom redu domaćica, kućanica i ona koja je glavna skrbiteljica za djecu. Najčešće se tako žena i predstavlja u medijima. Tako je. Dakle, žene nam se u medijima predstavljaju kao one koje su zastupljene najčešće u reklamama za čišćenje, u reklamama gdje se promovira namještaj poput kuhinje, poput mijenjanja posteljine, madraca, dakle opet ovaj skrbnički emotivni dio. S druge strane imamo pak to da su žene prikazane kao dominantno seksualni objekti, dakle gdje su žene prikazane, na primjer, prilikom prodaje različitih automobila kao one gdje smjelo na reklami stoji uz ovako dobar automobil, dolazi vam i ovako dobra ženska, jeli, naglaskom na nekakve fizičke atribute, ne samo da ju se prodaje, dakle, nego je to jedino što ona zapravo ima ponuditi. Imamo, nažalost, dakle, te prikaze koji su u svakom slučaju svođenje na neku jako nisku ulogu ili svođenje na nekakav seksualni objekt, a isključivanje onog dijela mislećeg bića kao žene takve, dakle, kao jednog racionalnog bića koji može donositi nekakve odluke. Zapravo, ravnopravnost je na neki način donijela još više neravnopravnosti, jer na žene se stavljaju dvostruki tereti. Tako, evo, na početku smo se nekako dotaknuli toga, na ženu se stavlja dvostruki teret, odnosno ako žena izabere da želi se razvijati karijerno i ako za to ima predispozicije da je pametna, da je inteligentna, da je jako uspješna, onda ostaje ovaj dio da se ona sama pobrine kako će riješiti ovaj dio kućanstva, dio obiteljske uloge itd. Čak što više, ako se i odluči samo za razvijanje karijere, onda ju se na nekakav način gleda osuđivački, ali tako, žena bi prvenstveno trebala raditi sve ono što pada, kako kažu, prirodno pada na ženu, a potom za karijeru i za razvijanje u nekakvom smislu, ako uopće ostane vremena zabaviti se time. Žene ne potiču da idu u tome smjeru karijere ili sami imaju strah od toga, gdje zapravo zapinje? Mislim da zapinjemo na više razina. S jedne strane, ako gledamo, dakle, tipizaciju zanimanja, nedavno smo počeli sa jednim istraživanjem, nadam se da ćemo uskoro imati ovaj rezultate, o stereotipizaciji različitih zanimanja, gdje se zapravo zanimanja dijele na muška i ženska, gdje su ženska zanimanja isključivo ona koja su pomažuća, koja su njegujuća, koja su u startu manje i plaćena, a gdje su muška zanimanja ona gdje se iskazuje ambicioznost, dominantnost, agresivnost, nametanje itd. Dakle, s jedne strane imamo u startu prilikom profesionalne orijentacije da se čak i u današnje vrijeme žene, djevojčice, adolescentice sputava, nemoj se baviti, na primjer, STEM područjem, to nije područje za ženu, to je područje za muškarce. Nemoj se baviti građevinom, što ćeš ti danas sutra na gradilištu, ti ćeš rađati djecu, to nije zanimanje za tebe. Onda u startu imamo odbojnost prema zanimanjima, podjele u dvije kategorije, a onda ako pak i uđemo u neku karijeru koja je zavidna, na primjer, ako priča o nekim biomedicinskim znanostima, e onda tu imamo jako slabi napredak na ove više pozicije na koje žene žele. Dakle, one mogu jako puno napredovati u području obiteljske medicine ili nekih specijalizacija koje nisu toliko atraktivne. Međutim, ako se odlučuju za kirurgiju ili neka druga područja, e onda tu imamo ovaj srednji menadžment gdje ih se sputava, gdje im se čak neka datna i direktna povratna informacija svašta će ti govoriti prilikom operacije, dobacivat će ti vulgarne komentare, nećeš se moći izboriti
govoriti kolokvijalno kazano s vukovima u sali. Pa bolje ajde odluči se za nešto gdje su žene, gdje ćeš biti onako tiha, mirna i gdje se neće se isticati. Jeli? I ono što smo spomenuli, ako pričamo o bilo kojem poslu, dakle srednji menadžment, menadžment na kojem je najviše tereta i u komunikacijskom i operativnom smislu, e onda su tu žene dobre. Će žene obaviti te zadatke, a ako dođemo do neizvršne funkcije, onda će muškarci prikazati te rezultate. Kako položaj žena utječe na muškarce? Položaj žena jako negativno utječe i na muškarce. Ono što svakako želimo naglasiti prilikom priče o muškarcima i ženama i prilikom priče o ravnopravnosti, da nije cilj da vučemo na jednu ili na drugu stranu, da jedni budu dominantni ili drugi, nego ako pričamo o ravnopravnosti, zapravo da svi daju onoliko koliko mogu dati s obzirom na svoje predispozicije, ne da budu ograničeni isključivo svojim rodom. I samim time što nam je manje žena koje imaju kapacitet, a nisu u prilici da obavljaju različite poslove ili da preuzimaju različite odgovorne funkcije u društvu, onda se to negativno odražava i na muškarce i na samo naše društvo. Dakle, svi generalno negdje zaostajemo. Ovaj položaj žena, znači istovremeno šteti ženama i muškarcima. Iz kojeg razloga se muškarci tu nimalo ne uključuju jer i njihov bi se položaj poboljšao? Je li to čisto ponosa radi? To može biti ponosa radi, a to često puta može biti radi nedovoljne osviještenosti. Dakle, dokad stvari idu poprilično i prividno dobro, ništa se ne poduzima. Mislim da se zapravo jako površno pristupa ravnopravnosti žena. Onda će vam i muškarci reći, što meni često puta komentiraju, pa dobro, što se ti buniš, evo trenutno si pročelnica studija. Evo, šta hoćeš više, je li? Dosegla si nekakav svoj maksimum, zašto sad stalno pričaš o nekim pravima? Trebamo gledati malo dublje problematiku, je li, gdje su žene vodeće, gdje ih se zaustavilo, koje žene, jel pričamo o ženama u znanosti, jel pričamo o ženama u medijima, jel pričamo o ženama koje su u ruralnim područjima, kojima je nepoznanica da se uopće suprotstave, dakle, mužu, koje ne znaju za termine seksualno prisilnog odnosa i u braku. Dakle, tu nam je važno da mi cijelo vrijeme osvještavamo cjelokupno društvo i da što više osvještavamo muškarce od najranije dobi što to zapravo znači neravnopravnost i na koje se ona sve segmente našeg društva odražava. Na koji način je emancipirati muškarce po ovom pitanju? Mislim da ih je najbolje emancipirati prvenstveno kroz različita osvještavanja. Dakle, to nam je prvo i osnovno da trebamo osvijestiti o čemu se radi. Osvijestiti možemo kroz različite radionice. Jedan vid osvještavanja može biti putem vaših emisija. Osvijestiti ih zapravo i kroz prikaz realnih žena koje stvarno jesu nešto postigle. Jeli? I malo rušiti tu stereotipe. Ne dolaze žene do pozicije preko kreveta. Jeli? Dolaze putem svojih sposobnosti, putem svoje inteligencije. A hvala Bogu u našem društvu, pa čak i u našem društvu i na sveučilištu, ako se spustimo na tu mezorazinu, imamo stvarno primjere jako uspješnih, jako dobrih znanstvenica sa zavidnim znanstvenim karijerama, unatoč dakle, svim drugim nepovoljnim okolnostima. I one nam mogu biti misao vodilja da ipak žene mogu napraviti neke promjene. Evo, spomenuli ste jedan jako čest stereotip, jednu predrasudu, kako žene svojim izgledom dolaze do nekih dostignuća. Što to zapravo govori muškarcima? To nam o muškarcima govori upravo ono na što oni putem čega optužuju žene. Dakle, za žene se kaže da su one te koji su nekontrolirajuće, da nisu tako racionalne kao muškarci i da su emotivne. A ako onda uzmemo muškarca koji se ne može obuzdati pred nekom kratkom suknjom ili pred obacivanjem nekog komentara, onda se pita, ma tko tu onda nije racionalan, muškarci ili žene? Da, ili ako je neko došao do nekog uspjeha na račun bilo čega drugog osim kompetencija, što nam onda to govori o ovome ko zapravo donosi tu odluku. Tako je. Mi generalno znamo, ako gledamo iz područja evolucijske psihologije, bila je jedna teza koja kaže ono što je lijepo je i dobro. Dakle, mi smo kao ljudi nesvjesno skloni, pa čak i u različitim selekcijskim situacijama, dati prednost ljepšem kandidatu. Ali pod uvjetom da su sve druge stvari izjednačene.
Tako da, dakle, ljepota je svakako jedna prednost. Dobar izgled je jedna prednost. Dakle, fizički i tjelesni dobar izgled ukazuje na neke zdrave karakteristike, na buduću reproduktivnost, ali se trebamo zaustaviti, dakle, je li to jedina stvar koju mi vrednujemo prilikom, dakle, neke osobe. I to je važno, dakle, kad kažemo, ja često puta dobijem kompliment, lijepa se, ali sad znam da ćeš ti krenuti sa feminističkim komentarom, pa ti neću dalje ništa napisati ili ništa dalje reći. Dakle, to je pogrešno, ok, prihvaćamo kompliment da je netko lijep, ali nije kompliment kad neka žena izlazi rezultate svog istraživanja koje je skupljala 3 godine, objavila, ne znam, u nekom preciznom časopisu da je bila lijepa dok je to izložila. Jer prvo se treba zaslužiti i zahvaliti na njezinom trudu, vremenu, ideji, nekakvoj racionalizaciji ideje, provedbi i tako dalje, pa onda usput ako je usto sve i lijepa, onda je to jedan bonus, a nije to jedina stvar. Da, baš što se tiče feminizma, feminističkih komentara i tako dalje. Feminizam je jako kontradiktoran, a usto je i njegov koncept iskrivljen. Gdje je tu krenulo u krivo? Dakle, tu je možda krenulo krivo u nekakvim i povijesnim razdobljima. Imamo te primjere i na području Bosne i Hercegovine gdje neke poruke nisu adekvatno stizale do primatelja, pa se onda samim time i krenulo u nekakvom radikalnom smjeru, jel tako? Mm-hmm. Imamo, dakle, nekakve ekstremne primjere i pokreta koje je bilo uključeno i neko samozljeđivanje i nekakve performanse koje su štetile samim individuama dok su to radile. I samim time se onda predstavilo da ako se žena bori za svoja prava, da je automatski ona koja na tjelesnoj razini i bilo kojoj drugoj nije poželjna kod muškarca. Pa imamo one predrasude da su feministice sotonistice, dakle da apsolutno isključuju religiju, što nije istina jer mi danas imamo niz teorijskih podloga gdje zapravo se isprepliču feminizam i religioznost. Pa onda da one žene koje se ne briju, koje su neuredne, da su one feministice jer imaju odbojnost prema muškarcima, dok ne dođemo do svih onih frustrirajućih i da ne kažem nekakvih vulgarnih imena, nedostataka svega i svačega, pa da ih je to dovelo, dakle, do feminizma. Zato smatram da je vrlo važno kad pričamo o feminizmu da onda ističemo učinke, uspješnost i one koji zapravo s pravom nose nekakve akcije i pokrete u tom smjeru. Nedavno sam baš pročitala da je feminizam zapravo skup nekih osnovnih ljudskih prava koje je patrijarhat nazvao ženska posla. Tako je, to je apsolutno u pravu. I ako pričamo, dakle, o feminizmu, vi ste krenuli tipu, dakle, osnovnih ljudskih prava. I ako pogledamo neke istaknute feministice kroz povijest, one nisu bile samo one koje su se borile za ženska prava. Dakle, one su se borile i za prava osoba sa tjelesnim invaliditetom i za prava svih nekih potlačenih i ranjivih skupina. Što znači da u startu, ako gledamo na takve osobe, oni su zapravo borci. Borci za bolje društvo. Ne borci za sebe kao individue, ne isfrustrirane osobe koje se zbog toga bore, nego netko tko ima malo širu sliku i širu ideju i namjeru. Ovdje se upravo i radi o društvu, kako to društvo prihvaća. Međutim, društvo je uglavnom negativno odgovaralo na sve zahtjeve žena kroz povijest, pa evo i dan danas. Kakva je zapravo uloga društva trenutno i što trenutno u BiH društvo radi po ovom pitanju? BiH društvo po ovom pitanju generalno je pasivno, kao i po pitanju razno raznih stvari. Mi smo onako kultura društva, dok trenutno to mene ne ubija, dok meni ne škodi, onda se mene ni ne tiče. Dok ja kratkotrajno ne vidim neke štetne posljedice, ja se u to ni ne uključujem. Imamo naravno istaknute primjere različitih organizacija, različitih jako dobrih škola koji se upravo bave postavkama i provjerama nekakvih aspekata feminizma, ali evo ja bi se dotaknula konkretno našeg društva, ako se mogu spustiti na tu najnižu razinu, dakle, evo Mostara. Imali smo emisiju za Dan žena u kojoj sam ja bila vaša gošća, otvorili smo niz različitih tema, komentari za te emisije su bili poprilično pozitivni, međutim dominirali su oni komentari zbog čega stalno priča o ženama, pa zar vi niste sve ostvarile, pa jeste mogli neku drugu temu, da bi se dogodilo da dan iza toga, 9.3. idu članci po
medijskim portalima u Mostaru kako je neka osoba muška napadala ženske osobe, fizički nasrtala na njih i tako dalje u blizini jednog disko kluba. I onda su krenuli komentari da su te cure to tražile, da su one bile neprimjereno odjevene, što one imaju raditi u noćnim satima vani i tako dalje. Dakle, ponovno je se javila ta mizoginija. Ja sam apsolutno sa svim ovim prethodnicima koji su mi rekli zašto te emisije kad već sve imate, samo sam ih uputila na takve komentare i rekla vidite koliko mi zapravo problema u društvu imamo. I to su bili komentari imenom i prezimenom. Znači osobe koje to komentiraju su apsolutno neosviještene što pišu. Neosviješteni su da su to govori mržnje, neosviješteni su da sutra to može potaknuti na ubojstvo različitih žena koje mi onako senzacionalno izvještavamo. To je bilo ubojstvo iz strasti. Dakle, poput nekakve romanse. Dakle, toliko je volio da je ubio od te ljubavi. Dakle, apsolutno imamo nekakva nekorektna izvještavanja, neprepoznavanje različitih oblika koji dolaze zapravo do pojedinaca. Što se tiče napada sa stajališta psihologije, je li slučajno da se ti napadi i uhođenja dogodila upravo na dan žena 8. ožujka? Dakle, evo, to može biti pomno organizirano, je li tako? Isto kao koncerti nekih pjevača gdje sam čula neformalno idemo na taj koncert, mi muška ekipa, jer njega sluša isključivo žene, pa ćemo tamo nekoga upoznati. E sad, u tom kontekstu, dakle, na dan žena, nažalost, to je kod većine žena, ako pričamo o srednjoj i starijoj dobi, često puta jedini dan kad uopće iziđu negdje izvan kuće, kad uopće dobiju nekakvu obavezu, pa se onda opet 9.3. vrate, prati suđe, dakle, imali smo onaj mim, pusti to danas, radit ćeš sutra, je li? Tako je moglo biti i ovdje, gdje znamo da će biti neka potencijalna skupina žena, automatski će biti više žena, automatski će to biti žene koje su bez ikakve zaštite i onda će one možda biti sklone da neko i piće popiju, pa ćemo iskoristiti sve te prilike ranjivosti da ih zapravo napadnemo, da ih uhodimo i slično. A to nam je dakle u gradu, to nam je evo, kilometar od našeg sveučilišta, od studija u kojem trenutno pričamo o tim pravima. Zbog toga nam je vrlo važno stalno ponavljati ove stvari našim studentima, našim gledateljima i mi smo tu kao jedna akademska zajednica koja treba pravovremeno reagirati na sve društvene nedaće. U ovoj i u sličnim situacijama zapravo se fokus stavlja na ulogu žene, što je ona napravila ili isprovocirala i tako dalje. Na koji način društvo još šteti žrtvi i kako da osvijestimo društvo kako da se zapravo ponaša u tim situacijama? Ovo ste jako dobro istaknuli. Mi smo generalno društvo u kojem bez obzira o čemu pričalo, o nasilju nad ženama, o međuvršnjačkom nasilju i tako dalje, mi smo uvijek ti koji istaknemo žrtvu i koji tražimo od žrtve brdo dokaza i da se ona brani i da nama dokazuje. Evo primjer su nam žene koje su smještene u sigurnoj kući, isto nedaleko od Mostara. Ona mora 100 puta dokazati zašto je to bilo, kako je to bilo, zašto bi se trebalo odvojiti i tako dalje. A zapravo je počinitelj tu u cijeloj situaciji onaj koji je na nekakav način pod benefitima. Jel tako? Ako pričamo sad i o nasilju u obitelji, onda počinitelj ostaje unutar tog doma, on dalje živi svoj život kako živi, a zapravo žrtva žena je najčešće djeca mijenjaju dakle svoju okolinu, oni se ponovno moraju adaptirati i tako dalje. Dakle, mi bismo trebali biti jedno društvo koje kritizira ponašanje ovog počinitelja i koje s druge strane treba pomoći tom počinitelju. Dakle, te osobe koje rade bilo kakve napade, nasilne, verbalne, neverbalne, uhođenje, iz njih vrišti onaj dio da im treba nekakva pomoć. I onda trebamo se svi nekako zajedno fokusirati da žrtvi vjerujemo. Dakle, sad možda će me nekakvi pravnici ovdje iskritizirati i možda je potrebno skupiti neke dokaze. Ne ulazim dakle u tu dublju problematiku, ali generalno dakle žrtva je žrtva koju je potrebna pomoć, koju je potrebno zaštititi od zlostavljača i zlostavljač je taj kojeg se treba educirati i pomoći mu da on ako je moguće smanji te obrasce ponašanja. A ne da mi nakon takvih djela samo što ne dadnemo nekakav pljesa kako je super počinio ubojstvo ili bilo što. Zapravo i prije nego što postane počinitelj trebalo bi reagirati u nekoj još ranijoj dobi, emancipirati zapravo mušku populaciju kako ne napadati i ne biti nasilan nad ženama.
Tako, i kako nekakva ponašanja nazvati pravim imenom. Da to nisu izljevi ljubavi, ja ne znam, evo, vi ste možda dosta mlađi od mene, ali u moje vrijeme i u vaše vjerojatno školsko, nekakvo čupanje za kosu, podapinjanje i prijavljivanje toga nastavniku ili nastavnici je bilo pusti, on te voli, tko se tuče, taj se voli. Onda smo to nekako dalje prolongirali, što je zapravo jedna apsolutno bolesna rečenica. Nije nikako psihološki zdrava za zdravu partnersku vezu. Upravo, to je se nekako ukorijenilo u naše društvo, kao i većina ovih stereotipa. Ali prema vašem mišljenju, obzirom da se već trenutno nešto pokreće, kako vi vidite budućnost po ovom pitanju u Bosni i Hercegovini? Pa mislim da je sve ovo jedan proces, a proces je nešto što traje, ali mislim da bismo s vremenom mi možda mogli imati nekakve pozitivne korake i pozitivne pomake. Ono što me posebno raduje i što mi daje nekakav optimizam i nadu da će biti bolje je što imamo više danas muškaraca, osobito mlađih, koji su spremni poslušati stvari. Ja ne znam hoće li ih oni u konačnici i primijeniti, ali nemaju onaj otpor kojeg vidimo kod starijih generacija. Dakle, da neće ni poslušati jer ih to ne zanima, jer se njih to ne tiče. Zna se tko je žena, zna se tko je muškarac, nemojte se petljati. Vidim kod mlađih da onako primjerom nekih pozitivnih uspjeha žena da reagiraju pozitivno i da su spremni se educirati i da su spremni educirati svoju djecu. Dakle, svoju djecu uključujući i djevojčice i dječake, kako se prema njima treba odnositi i što je zapravo nekakav zdrav odnos koji se temelji na poštovanju, na ljubavi, a što su zapravo neki nezdravi mehanizmi. Znači, u ovom odnosu muškarac žena imamo neke pomake, a što je sa žena je ženi vuk? Ja sam već više puta komentirala da su po meni to rečenice koje su potekle od više frustrirajućih muškaraca nego žena. Dakle, žene su po prirodi, ako ćemo se voditi po stereotipima, kooperativnije, velikodušnije, prijateljski raspoloženije. Tako da ja nisam imala barem priliku, evo, ni kroz nekakvu stručnu literaturu, ni kroz svoje osobne primjere, naići na to da žena baš podapinje ženu. Ono što mi imamo kao primjer jeste onaj efekat matice, gdje žena koja dođe na rukovodeću poziciju će biti sklonija prema nekim podacima zaustavljati ili blokirati neke druge žene, jer je kao tada dobila priliku, pa onda strah hoće li dobiti više ikada. Ali to opet nije da je žena ženi vuk, nego žena je u strahu od muškarca i od settinga cijelo koji je unaprijed postavljen da više nikad neće dobiti priliku, bez obzira što ima nekakve sposobnosti. Mislim da žene jesu onako suradljive i da ih trebamo što više povezivati i što više ženama osvještavati koliko su dobre. Znate, žene su vam, ako pričamo osobno, jednadžbi. Kao jednom konceptu gdje su ljudi skloni ili podcijeniti sebe ili precijeniti sebe. Nama rezultati sustavno pokazuju na generalnoj razini da su muškarci u osobnim jednadžbama skloni i precijenjivanju, a žene podcijenjivanju sebe. Žena će vam uvijek reći, pa dobro, nisam ja to, mogla sam ja i bolja. Muškarac će reći, niko poput mene. U generalnom smislu. Tako da ženama trebamo davati više prilika da iskuse koliko mogu napraviti i da dobiju povratnu informaciju, aha, ja sam dobra, ja to mogu, ja ću ustrajati u tome. Iz toga razloga upravo i potičemo ovakve projekte i nadamo se da ćemo imati ponovo priliku za suradnju. Profesorice, hvala vam na izdvojenom vremenu i gostovanju. Hvala vama na pozivu. Dragi gledatelji i gledateljice, došli smo do kraja prve epizode. Hvala na pozornosti i doviđenja.